Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Braćo i sestre, ušli smo u noć koja je drugačija od bilo koje druge noći, noć koja zauvijek mijenja tijek svijeta ljudske povijesti, noć kada dočekujemo rođenje našega Spasitelja, Isusa Krista. I zato da bismo ga dostojno dočekali, da bi mogao ući u dvore našega života, priznamo svoje grijehe i pokajmo se. Ispovjedam se. Sve moguće i vraćam da se griješi mnogo mišlju, riječju, djelom i prostom. Smilovao nam se svemogući Bog, otpusti nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Yeah.
molimo se. Bože, Ti si ovu presvetu noć obasjao pravim svjetlom Isusom Hristom. Mi smo na zemlji upoznali otajstvo svjetla, daj nam u nebu uživati njegovu radost. O Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Titu. Predragi, pojavila se milost Božja, spasiteljica svih ljudi. Odgojila na nas da se odreknemo bezbožnosti i svjetovnih požuda, te razumno, pravedno i pobožno živimo u sadašnjem svijetu, iščekujući blaženu nadu i pojavak slave velikog Boga i spasitelja našega Isusa Krista. On sebe dade za nas, da nas otkupi od svakog bezakonja i očisti sebi narod izabrani, koji revnuje oko dobrih djela. Riječ Gospodnja. Yeah.
nam se u gradu Davidovu rodio spasitelj, Krist Gospodin. Aleluja, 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 aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine! Iziđe naredba cara Augusta da se provede popis svega svijeta. Bijaše to prvi popis izvršen za Kvirinijeva upravljanja Sirijom. Svi su išli na popis, svaki u svoj grad. Tako i Josip, budući da je bio iz doma i loze Davidove, uziđe iz Galileje, iz grada Nazareta, u Judeju, u grad Davidu, koji se zove Betlehem, da se podvrgne popisu zajedno sa svojom zaručnicom Marijom, koja bijaše trudna. I dok su bili ondje, navršilo je se vrijeme roditi i porodi sina svoga prvorođenca, povi ga i položi u jasle, jer za njih nije bilo mjesta u svratištu. A u tom kraju bijahu pastiri, pod vedrim su nebom čuvali noćnu stražu kod svojih stada. Anđel im Gospodnji pristupi i slava i Gospodnja obasja. Silno se prestrašiše, no anđeo im reče: ne bojte se, evo javlja vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio spasite, Krist Gospodin. I evo vam znaka, naći ćete novorođenče povijeno, gdje leži u jaslama. I odjednom se anđelu pridruži silna nebeska vojska, hvaleći Boga i govoreći: slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, miljenicima njegovi. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Milosrđe Božje je snaga obitelji. Milosrđe Božje. Yes, Lord.
braćo i sestre, nakon svih ovih užurbanih dana pripreme, konačno nam stiže mir. Toliko smo se dakle pripremali kroz ovo vrijeme za ovu noć, za ovaj trenutak. Sve ono što se događalo oko nas, što smo promatrali, reklame, televizija, trgovački centri, sva ta brzina, pa onda zornice, sve se činilo nekako događalo sve užurbanije. I kao da je taj unutarnji sat pomalo otkucavao i da nam je govorio, vrijeme ističe. I u svoj toj brzini potrebno je nekada jednostavno i zastati. I pogledati sve to oko sebe i pitati se zašto. Znamo da je sve trebalo i doma, i u sebi, i oko sebe pripremiti, dovesti u red sve ono što smo si isplanirali, što bismo htjeli, počevši od poklona, uređenja, ispovjedi i tako dalje. Dakle, sve bismo htjeli dovesti u red. Ali nakon svega toga, dakle, trebao bi malo stati i nakon te žurbe i brige oko sveg onog što je bitno ili što smatramo da je bitno, a možda i nije toliko bitno, stati i pogledati u srce svega i pitati pa čemu sve ovo, odnosno zašto. Ovo je noć, osjetimo da je drugačije noć koja bi nekako trebala smiriti i dušu i tijelo. I ono što se događa noćas nije nešto što mi sami možemo nekako isproducirati, iskonstruirati i što možemo u sebi nekako proizvesti jedan lijepi osjećaj. Nego je to pitanje zaista od tajstva koji je dar i koji dolazi od ozgor. Dakle, jednostavno dopustiti da nas obasja svjetlo. I to nekako zvuči jednostavno izreći. Međutim, zaista iznutra dopustiti da nas obasja to svjetlo. E to je već jedan malo ozbiljniji i dublji proces, da se u nama nešto dogodi. I nekad je teško, pored ove površine koja je skroz oko nas, gledati dublje, puno dublje i puno dalje od onih trenutnih, često puta, dakle, ovom vrevom i proizvedenih plitkih osjećaja koji ne moraju po sebi biti loši. Ali stvarno postaviti pitanje, a što se tu slavi? Kako to da se u povijesti nigdje nikada snažnije nije slavilo rođenje bilo kojeg drugog djeteta? Ali srž svega je ta da radost ovoga djeteta, radost rođenja tog djeteta ne leži samo u ovome trenutku, nego zapravo naša istinska radost, radost Evanđelja, radosna vijest, leži na kraju njegova života. Jer njegov početak života sada odmah povezujemo sa onim krajem što je srž, a to je sveto vazmeno tajstvo, sveto vazmeno tronevlje koje ćemo slaviti kada bude Uskrs. Dakle, slavlje se nalazi u žrtvi toga djeteta koja je podnesena za naše spasenje. To je ono najbitnije. Kada i kako današnji čovjek uopće razmišlja i govori o spasenju? Što je to spasenje? Zašto je mene uopće spasenje bitno? Zar nije bitno samo zadovoljiti trenutne ovozemaljske potrebe? Ili pitanje spasenja ide puno dublje i puno dalje od toga? Ona temeljna radosna vijest spasenja, da više nisam i ne moram biti rob svojih grijeha. Dakle, da u ovom životu već imam novu budućnost. Zanimljivo je kod nas ljudi kako je nekako Bog tvoj ugradio u nas, postoji ta jedna čežnja koju ne možemo uvijek izdefinirati ili omeđiti, ali u nama uvijek postoji čežnja za novim. Počeš i od malog djeteta. Kako malo dijete uvijek voli nešto novo, pa i odrasli ljudi, volimo se darivati. Što je simbol darivanja? Svi ipak nekako vjerujem da radosno otvaramo poklone kada dođu ispod samoga bora. Dakle, naša čežnja za nečim novim, što nas uvijek vuče i fascinira, što se to tamo krije. A s druge strane, istovremeno, u nama postoji neki strah od novoga. Strah zato što je nepoznato, pa bismo nekada radije legli ili stali
u naše vlastite sigurnosti, ono što smo iscrtali, ono što smo si isplanirali, jer je to nekako izdefinirana utabana staza, sve je predvidljivo. Međutim, znamo da je život, pa tako Bog i Božja providnost i način ako nas vodi on u životu, to je nepredvidljivo, često puta novo. I koliko se naš narod i naši ljudi nalaze u jednom strahu, isto tako prije svega, taj strah pred budućnošću, pred tim novim, jer novo nekako u nama krije strah da novo ne mora uvijek biti dobro za nas, odnosno ono što bismo mi željeli da bude dobro. Pa postavljam ona pitanja koja se uvijek provlače i kroz Sveto pismo. Kako će to biti? Dijete. Dijete je uvijek znak nade, znak budućnosti, znak perspektive. Pa kada i sami u svojoj obitelji susrećete novo rođenje, uvijek se pitamo što će biti od tog djeteta, kako će ono izgledati, što Bog s njim smjera, što bi od njega moglo biti. I vjerujem da svi mi, unatoč možda srušenim nadama, srušenim snovima, određenim razočaranjima koje smo doživjeli u životu, živimo s nekakvom nadom, uvijek se ipak nadamo u bolje sutra, nekako otvorenih očiju i usta, živimo s nadom u bolje sutra. Ali čim se to kaže, to bolje sutra, sigurno da uvijek ono prvo što to nosi u sebi, da mi mislimo prije svega na ekonomske prilike. I to je ljudski, to je normalno da imamo ambiciju, želimo bolje, više u tom smislu. Međutim, treba se vratiti na srce svega, tamo od kuda svaka promjena dolazi. A to je promjena iznutra. Jer sve stvari u našem životu u konačnici polaze iznutra. Ljudska duša, odnosno duh. Ono što kroz Sveto pismo se kaže, što isto pitanje koliko možda suvremeni čovjek i suvremeni mentalitet razumije, a to je stari čovjek, odnosno Adam, nasuprot novog čovjeka Krista. Jer mi kažemo da je nama kroz, dakle, Kristov život, odnosno kroz njegovu žrtvu, darovan novi život, odnosno spasenje, novi čovjek. Novi čovjek nasuprot starome, ali prije svega unutar nas se stalno krije i događa ta najdramatičnija borba. I sve ovo što vidimo, zbivanja u svijetu oko sebe, prije svega one strahote koje nam na prvu upadaju u oči, ali s druge strane ono za što smo često puta slijepi, toliko predivnih stvari koje Bog čini kroz ljude na ovoj zemlji, sve te dakle borbe i izbijanje dobra i zla, one su samo preslika prije svega one unutarnje dramatične borbe koja se odvija unutar samog čovjeka. I zato je to ono sržno, koliko god bilo možda ili se ne činilo bitno današnjem čovjeku, što to znači sakrament, odrješenje, dakle sveta misa, euharistija, duhovne stvarnosti, odvajanje vremena za molitvu, malo odmicanje od ovoga svijeta, ulaženje u dubinu. Ta najdramatičnija borba se događa tu i polazi od ljudskih srdaca. I onoliko koliko ljudska srca budu dotaknuta i promijenjena, samo toliko može biti promijenjena i ova stvarnost oko nas. Stari čovjek nasuprot novog čovjeka, a obojica su u nama. Koji je jedan od onih naših najsnažnijih mehanizama u ljudskom životu s kojima se često puta teško hrvamo? To je pitanje moć navike. Ono što smo u životu, dakle, stekli, jedan običaj, odnosno utabane staze, nešto, način na koji smo navikli možda funkcionirati, godinama živjeti po jednoj šabloni, pa često puta i po starome čovjeku. Dakle, tolike stvari ili navike, koje se često puta mogu ticati i grešnih navika, nešto s čim se jednostavno ne možemo ili ne želimo izboriti, nemamo snage, možda nemamo volje, a znamo da bi trebalo. Koliko je takvih samo stvari u našem životu? I zato je stalno iznova potrebno ono što počinje sa krštenjem, a to je novorođenje, novi život koji prije svega dolazi u tom djetetu. I stvarno je moguće dogoditi se u nama. Često puta mislimo, pa odustajemo praktički sami od sebe. Pa ako
ako imam već i određene godine života na svojim leđima, pa što ću se više mijenjati, pa ja sam takav. Ne smijemo se jednostavno miriti s tim, jer otuda kreću sve promjene, odnosno otuda dolazi pravo svjetlo. Dakle, to rođenje djeteta je puno više od lijepe poučne priče. Često puta današnji svijet, pa velim ovoj vrevi i po priličnoj komercijalizaciji Božića, se onda ispada kao da je Božićna priča ono što nam se navješta kroz Božju riječ, dakle snaga Evanđelja, gdje je Krist među ostalim najsnažnije, na jedan od najsnažnijih načina prisutan u Euharistiji, mi smo to sveli tek na razinu drugih sentimentalnih priča. Ali Evanđelje, radosna vijest i događaj rođenja Isusa Krista nije i nikada neće biti na razini poučne dobre priče, nego to je stvaran povijesni događaj kada je Bog najdublje zasjekao i morao zasjeći u ljudsku povijest i razdijeliti ju na prije i poslije. I onda taj događaj jednostavno čini to da mi ne možemo pred njim biti ravnodušni i moramo se opredijeliti. Ili stari čovjek ili novi čovjek. Međutim, kad se opredijelimo, ta dramatična borba tek onda počinje. Ne završava, nego tek onda počinje. I tek onda počinje ona istinska dramatična borba. Ja vjerujem da je nama svima lijepo vidjeti, proći i po našemu gradu tolika lijepa svjetla, toliko toga okićeno. Sigurno da je lijepo taj doživljaj iskusiti. Međutim, komercijalizirano društvo, zašto ima toliko mnoštvo izvanskoga sjaja i blještavila? Nije to po sebi loše, ali možda se jedan razlog i krije u tome da ovo društvo, onaj svoj unutarnji mrak i unutarnju tamu po kojoj živi, često puta po starome čovjeku, nema na koji način zakriti, isprati svoju savjest, staviti po strani da se ne vidi, pa svoj unutarnji mrak mora jednostavno zakriti sjajem ovog izvanskog blještavila, koje nije po sebi loše. Međutim, znamo da nama istinsko svjetlo neće po tome zasjati, nego samo onoliko koliko mi, odnosno svaki pojedinac, konkretno ti, ja, dozvolimo da nas obasja to svjetlo Božićnoga djeteta, koje nije samo poučna priča, nego stvarni događaj kojim je Bog zaista zasjekao u ljudsku povijest, u svako ljudsko srce i čeka da odgovorimo na taj poziv, da jednostavno dopustimo da rasvjetli sve tmine našega srca. I zato je dobro i večeras vidjeti što od svega ovoga, od tajstva Božića, koje se onda najsnažnije daruje kroz Kristov život u svetoj Euharisti, dakle kroz svetu misu, što ja od toga svega mogu večeras primiti i nositi drugima. Dakle, to je zaista nešto što živi u meni i što ću ja nositi sa sobom. Počevši uvijek od onog najbližeg, dakle, obiteljskog doma, pa ondje gdje se krećem. Radno mjesto, škole, studentske klupe, gdje god. Najviše u našim međusobnim susretima. I zato uvijek ovo dobro vrijeme za preispitati svog starog čovjeka i vidjeti gdje me to Bog poziva na novi život, na novi život koji je zaista darovan Isusu Kristu, koji u sebi nužno krije plod radosti, koji će tražiti od nas sigurno veliku borbu, puno puta ozbiljnu tešku žrtvu i predanje. Predanje, dakle, koji ima sigurno svoju visoku cijenu, ali ako ima visoku cijenu, znači da istinski vrijedi. I u svu težinu borbe koju nosi, mir i ona dubinska radost koja se ne mora uvijek poklapati sa trenutnim ljudskim osjećajem sreće, su nešto što se ne može ni sa čim platiti ni zamijeniti, zato što u sebi jednostavno nosi one obrise vječnosti. Pa evo, otvorimo i danas svoje oči da vidimo koji su to nove staze kojima treba krenuti, koji su to možda stare utabane staze našeg starog čovjeka koje treba omekšati i što je to što u mom životu, dakle, jednostavno novorođeno dijete, Krist, meni želi darovati. Neka nam zasija radost tog novorođenog djeteta, a na tom putu rasta neka nam pomogne i njegova majka, blažena djevica Marija. Amen.
Yeah.
ovog jedinstvenog slavlja, draga braćo i sestre, svima vama i vašima želim sretan i blagoslovljen Božić, sretno Kristovo rođenje, neka se Krist Gospodin rodi u vašim srcima, kako bismo poučeni riječima našeg velečasnog kapelana postali novi ljudi zaodjeveni u tog jedinstvenog novog čovjeka Isusa Krista. Radost sa ovoga slavlja, smise polnočke, ponesite u svoje domove, te srdačne pozdrave iz ove crkve prenesite svojim ukućanima, članovima obitelji, a osobito onima koji iz objektivnih razloga nisu mogli večeras biti ovdje. Danas je svetkovina Božića, svete mise su u ponedjeljnom rasporedu, pa nadam se da ćemo se vidjeti i ujutro na nedjeljnim svetim misama. Ove godine svetkovinu Božića slavimo u okviru proslave godine obitelji u našoj župi, pa s osobitom pozornošću ove Božić želimo biti usmjereni prema obiteljima, moleći za obitelji naše župe, pa radost ovog susreta zadržite u svojim obiteljima, kako bi obitelji bile prenositeljice svete tradicije koju čuvamo, kako u crkvi, tako i u narodu. Neka se zadrži ono što je dobro, što je lijepo i što je plemenito, a napose neka se sačuva ono što je katoličko u našim obiteljima. Zahvaljujemo velečasnom kapelanu koji je predvodio ovo euharistijsko slavlje, mise polnočke i što nam je propovijedao. Hvala lijepo svima onima koji su na bilo koji način pomogli da se crkva ovako lijepo uresi, koji su kitili borove i postavljali jaslice. Hvala i mješovitom zboru i tamburašima naše župe koji su nas kratkim koncertom uveli u tajstvo slavlja ovoje svetkovine, kao i za pjevanje i sviranje tijekom mise polnočke. Uskoro započinje i godišnji blagoslov obitelji u utorak 27. prosinca na oglasnoj ploči u listićima napisani raspored blagoslova kuća, kao i na internetskim stranicama i na Facebook stranici naše župe. Uz kapelana i župnika ove godine će poći u pohod i bogoslov Alen Vrbek, koji je u našoj župi na praktikumu namjesto đakona, i velečasni Anđelko Koščak, rektor nadbiskupskog bogoslovnog sjemeništa. Evo, molite za nas ovih dana da blagoslov kuća možemo lijepo izvršiti, da nas ljudi prime i za sve one obitelji kojima ćemo doći, da to budu trenuci istinskog, kršćanskog i vjerničkog susretanja. Želim vam svima ugodne i lijepe trenutke ovih božićnih blagdana i neka bude to nov početak u Kristu Gospodinu, u vašim osobnim životima i u našim obiteljima. Neka nas prati Boži blagoslov, koga će velečasni kapelan zazvati na svakoga od nas. Pridružujem se župnikovim riječima zahvale, posebno za isto sve oni koji su se angažirali ovih dana, ali evo svakako bih prvu zahvalu osim dragome Bogu uputio i župniku. Istaknuo bih evo kao njegov prvi suradnik, ipak najviše izbliza mogu vidjeti njegov angažman oko svega u župi, pa evo ove stvari koje su toliko lijepe, dostojanstvo bogosluže i puno onih nevidljivih stvari, ne moraju takve biti, dakle netko ulaže silan trud u to i srce, evo, pa zato upućujem pred svima iskrenu zahvalu župniku za sav angažman i trud koji je uložio ovih dana i koji će još tek biti uložen, počevši od ispovjedana, sakramenata i svih onih drugih malih stvari koje su nevidljive, ali koje iziskuju puno truda i nevidljivih žrtava, pa još jednom od srca u ime cijele zajednice župniku zahvaljujem. Gospodin s vama. Naklonite se na blagoslov. Predobri Bog raspršuje tmine svijeta utjelovljenjem svoga Sina i da svijetli ovu svetu noć njegovim rođenjem. Nek otjera od vas tmine grijeha, a prožme vam srce dobrotom. Bog je po anđelima navijestio pastirima radost spasiteljeva rođenja. Neki vas ispuni radošću
i učini vas svojim blagovjesnicima. Po utjelovljenju Kristovu Bog je zemlju združio s nebom, nek vas ispuni darovima svoga mira i dobre volje i učini zajedničarima nebeske crkve. I blagoslo Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda.